Lijepo vidimo. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala vam što ste pronašli vremena, imali želju da nam se pridružite ovog prohladnog oktobarskog jutra na obilježavanju 60 godina umjetničkog opusa naših dragog slikara Fikreta Ibričića. Ovo je njegova 25. samostalna likovna izložba slika pod nazivom Kamen voda. Ujedno je ovo i promocija monografije koja se zove Mag hiperrealizma. O tome ćemo u nastavku ovog našeg druženja govoriti malo više. Zamislili smo ovaj naš susret kao neko lijepo polusatno druženje gdje ćemo imati malo red priče, red pjesme, pa ponovo red priče, red pjesme, da čujete nešto lijepo i nešto novo, a poslije nadam se da će biti zainteresovani i da Boga mi kupi koju sliku. Ali o tom potom, o tome ćemo više. Na početku, budući da je ovo izložba slika, budući da je Fikret Ibričić cijeli svoj život, 60 godina nije malo, posvetio umjetnosti, posvetio slikanju. Slika uvijek neodvojivo ide od muzike, slikanje uvijek neodvojivo ide od pisane riječi. I mi smo odlučili, evo, da vas pozdravimo jednom lijepom pjesmom, jednog divnog pjesnika, Konstantina Simonova, jedan ruski pjesnik koji je napisao, ako ne najljepšu i najbolju, a ono jednu od najboljih svjetskih ljubavnih pjesama, koju vam želimo dobrodošlicu i nadam se da ćete uživati i u izvedbi, a i u ovoj izložbi. Pjesmu će vam prenijeti i emociju pjesmu naš dragi sugrađanin Edin Sarhođić, Edo Sarhođić na gitaru. Izvolite. Sigurno doći, samo me čekaj dugo, čekaj kada žute kiše noći ispune tugom, čekaj i vrućine kad zapeku i kada mečava briše, čekaj kada druge ne bude čekao niko više. Čekaj kada pisma prestanu stizati iz daleka, čekaj i kada čekanje dojadi svakome koji čeka, čekaj me, ja ću sigurno doći, ne slušaj kad ti kažu kako je vrijeme da zaboraviš i da te nade lažu. Neka povjeruju i sin i mati, da više ne postoji mi, neka se tako umore čekati i svi drugovi moji. I gorko vino za moju dušu neka piju kod ognjišta, čekaj i nemoj sjesti s njima i nemoj piti ništa. Taj
niko na svijetu. Kao niko na svijetu.